Godina je 2020. vjerojatno najluđa ikad zapamćena. Ne smiješ ući u trgovinu bez maske, ne smiješ izaći iz WC-a, a da nisi pustio vodu. Događaju se neke čudne stvari u svijetu, kako onom stvarnom, tako i u svijetu videoigara. Pa bilo bi glupo da mi od toga ne napravimo jedan mjesečni serijal i zato nam je velika čast potvrditi da je ovo naša prva, do sad neviđena, world premiere epizoda Top 5 ludih gaming vijesti. U ovom formatu videa donosimo vam pregled pomalo bizarnih vijesti i pojava koje imaju veze s gamingom, a dogodile su se u zadnjih 30 dana. To su vam informacije koje apsolutno ne trebate čuti, ali mi ćemo ih svejedno podijeliti s vama. Ako pratite HCL portal, možda ste već čitali neke od ovih vijesti, ali ako još ne znate sva slova, onda će vam dobro doći baš ova vijest. Znači, God of War, ona brutalna 18+ igra, dobiva slikovnicu za učenje slova. Zvaće se God of War B is for boy. Boy, I told you boy. Slikovnica u prodaju kreće u 9. mjesecu i prepričat će događaje iz same igre koju smo igrali na PlayStationu 4, ali prepričat će ih na totalno pristojan način, bez krvi i gaženja protivničkih glava, jer te stvari nisu baš za malu djecu. Ilustracije će tako biti fokusirane na odnos između oca i sina, uz malo dobro čudnog humora i loših Kratosovih viceva. Ali nemojte misliti da je ova God of War slikovnica za djecu. Neko će ipak treba čitati tekst u toj slikovnici dok neuki slušatelji ne nauče slova. Isto je tako i Atreus svom tati Kratosu čitao runsko pismo u igri. Boy, read this. Boy, pa nisam školovan. Važno je da dijete zna čitati, ali to mu neće donijeti popularnost među prijateljima i uspjeh u Minecraftu. Zato je najavljeno da će se od 8. mjeseca početi proizvoditi službene Minecraft pahuljice za doručak, koje isto možete jesti i za ručak. Zvaće se Minecraft Creeper Crunch i imat će aromu cimeta sa zelenim marshmallow komadićima. Ne zvuči baš ukusno, ali barem nije kelj. Ili mahune, ne daj Bože mahune. Ali okus je najmanje bitan u cijeloj toj priči, jer ove pahuljice igraču donose ekskluzivnu odjeću za avatara u Minecraftu i kad to obučete, onda će svi znati da ste doručkovali pahuljice i u školi će vas zvati Creeper. Jedina čudnija stvar od Minecrafta za doručak je konzola od Lego kockica, a i to je najavljeno, iz nekog razloga. Lego će napraviti kockastu verziju prve Nintendove konzole u koju možete ubaciti kazetu originalnog Super Maria kad ju pronađete na babinom tavanu. Uz konzolu dobijete i starinski televizor, ali kako je i on od Lego kockica, sliku možete pomicati jedino tako da vrtite ručku na tom istom televizoru. Za ovo čudo tehnologije treba će iskeširati oko 1500 kuna, skoro kao i za pravu konzolu koju ne morate sami slagati od kockica. Ogroman se novac vrti u Lego kockicama, ali svi znamo da se najbrže zarađuje preko reality showa. I zato su tvorci serijala The Sims umjesto petog dijela najavili reality emisiju The Sims Sparked. U njoj 12 influencera izvršava zadatke igrajući Simse da bi osvojili novčanu nagradu od $100,000. Stvarnih novaca, da se razumijemo. Emisija je već krenula s emitiranjem i do sada ju je gledalo više od pola milijuna ljudi, a prema neslužbenim je statistikama tijekom gledanja po 100 tona čipsa. Predviđa se da će nas do kraja godine zadesiti velika depresija potaknuta globalnom nestašicom čipsa. Ako i zapadnemo u depresiju, možemo barem biti sretni i zahvalni na hollywoodskom macanu Henryu Cavillu, koji je sa svijetom podijelio svoja intimna zadovoljstva prilikom sastavljanja računala za gaming. Glumac koji je desnom šakom Superman, a lijevim bicepsom sjedi Witcher Geralt, ovoga nam je mjeseca pokazao svoje umijeće slaganja procesora i grafičkih kartica u PC gaming kućište. Taj je vrlo poučni video postao pravi hit na internetu, te je Henry Cavill u 5 minuta ljude naučio više nego informatika u zadnjih 5 desetljeća. Naučili smo tako da je korisno imati mišićnu masu Supermana za podizanje kućišta, ali da u konačnici ipak nije važno koliko si nabildan, nego koliko si nježan s umetanjem hardvera. A s ovom muževnom demonstracijom kako zašarafit kompjuter došli smo do kraja našeg prvog pregleda ludih gaming vijesti. Ako vam je ovo bilo informativno, onda nam se u komentarima svakako pohvalite da ste sada prosvjetljeni i obogaćeni novim spoznajama. Možete nam čak ostaviti like jer ako skupimo 200,000 lajkova na ovome, onda će biti druge epizode. A ako i ne bude, nikom ništa. Hvala i do gledanja.